Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U vijestima dana ne propustite. Na aktualnom satu gradskog vijeća Rita Ora opet na tapetu. U Kneževoj palači predstavljeni rezultati projekta Herkultur. U službeni posjet akrobatskoj grupi Hrvatskog ratnog zrakoplovstva Krila Oluje prvi put došla je francuska akrobatska grupa. Započeo Zadar basketball tournament. Nakon dvije godine suđenja donesena presuda Božidaru Kalmeti. Nije kriv. Bivši ministar prometa, mora i infrastrukture Božidar Kalmeta danas je nakon dvije godine suđenja oslobođen optužbe, kao i njegov bivši tajnik Zdravko Livaković. Podsjetimo, Kalmeta je bio prvo optuženi, a Livaković drugo optuženi u aferi Remorker, ali dokaznim postupkom sud je utvrdio kako nisu krivi. Sutkinja Zagrebačkog županijskog suda Gordana Mihela Grahovac, treće, četvrto i pet optuženog Milivoja Mikulića, Stjepka Bobana i Damira Kezela proglasila je krivima. Mikulić je osuđen na 3 godine zatvora, Boban na 2, a Kezela na 3,5 godine, te se od njih traži povrat nezakonito stečene imovine i novaca. Danas je održana sjednica gradskog vijeća. Na aktualnom satu, kako je i očekivano, sa govornice čule su se prozivke gradonačelnika i direktora turističke zajednice zbog koncerta Rite Ore. Dok ga oporba smatra debaklom, gradonačelnik ga smatra dobrom promidžbom. Aktualni sat 21. sjednice gradskog vijeća očekivano je donio prozivanja na račun 50 minuta koje su podigle veliku prašinu u medijima. Naravno, riječ je o koncertu pop pjevačice Rite Ore. Oporba je sa govornice prozivala kako gradonačelnika Branka Dukića, tako i direktora turističke zajednice Marija Paleku. Prvi je krenio Antonio Baus. Dokle sežu ovlasti i odgovornost amatera? Gradonačelniče dijela grada Zadra i turističke zajednice, molio bi vas objašnjenje vaše odgovornosti za sveukupni debakl koncerta sezone. Znam da vama minus veći od 1 000 000 kuna ne predstavlja velik novac, čak ste taj gubitak nazvali dobrim uspješnim poslom. Znam i da direktor turističke zajednice ne može biti kriv niti odgovarati za gubitak javnog novca zbog posjedovanja članske iskaznice i prijateljstva s vama. Ali svima nama je jasno da ste uspjeli upropastiti lako isplativ koncert pop zvijezde koja bez problema puni stadione po europskim gradovima i sa puno većim cijenama ulaznica. Zato vas molim da mi objasnite tko je odgovoran ili po vašem zaslužan za osvojeni gubitak od 1 000 000 kuna za proračun grada Zadra. Dok oporba vidi debakl, gradonačelnik vidi promidžbu unatoč malim propustima u organizaciji. Moram reći dapače, imali smo nekih recimo loših situacija što je tiče se same organizacije, što znači kratkoća vremena, toga smo bili sve svjesni. Željeli smo uprijeti u sve svim silama, naravno, da to i uspije. Razmišljali smo i o mogućim gubicima i mogućim dobicima. Gradu Zadru nije tu bio interes da, znači, zaradi, nego da dovede jedan vrhunski događaj u grad Zadar. Također smo smatrali i planirali okvirno određeni gubitak koji je bio i predviđen, evo i predvidljivo se dogodio tako kako je. Da li je možda ta dijelom i malo negativna kampanja utjecala na to, vjerojatno je. Mladen Malta problematiku potrošenih novaca iznio je kroz prizmu obrtnika i ugostitelja koji plaćaju članarinu turističkoj zajednici. Gradonačelnić, umjesto da ste rekli pogriješio sam, kriva procjena, ispričali se, ukorili Mariju Paleku, dali mu žuti karton, i temi bi umanjili ovu blamažu, ušutkali nas iz oporbe. Ovako se jedno možete izvaditi da mu date otkaz i kažete Josi da mu nađe nekakav posao u školi, da predaje tjelesni, i spačite i sebe i njega. Na kraju kraja prijatelje se ne ostavljaju na cjedilu. I u miru tražite svog novog stručnog direktora turističke zajednice. A ovo govorim u ime obrtnika koji plaćaju članarinu turističke zajednice. Ja ću dati svoj podatak. 2017. sam platio 4804 kune. U 2018. 3242. A naši ugostitelji minimalno plaćaju od 5 do 10 i preko više tisuća kuna za tu istu članarnu koju vi bacate u vjetar, bahatite se i nitko ne odgovara i nitko se nije ni ispričao za te propuste. Malta je upozorio kako čak postoji inicijativa da se članarina prestane plaćati. SDP-ova Irena Dragić bila je nešto konkretnija.
Prozvala je Dukića da je uspio izgubiti novce na projektu na kojem inače svi zarađuju. Smatra da se Dukić treba ispričati građanima za neodgovorno trošenje novaca, a što se tiče Marija Paleke, podsjetila je gradonačelnika na njegovu izjavu da je to pravi put i da se na isti način ide dalje. Dakle, vaš prijatelj Mario Paleka rekao je da je ovo pravi put i da na isti način idemo dalje. Možemo li stoga očekivati da ćemo u njegovom mandatu imati pola milijuna eura duga u gradskom proračunu, ako je ovo pravi put? S obzirom da je, kako sam kaže, privatnim kanalima odradio ovaj posao koristeći pri tome isključivo javni novac, razmatramo mogućnost podizanja kaznene prijave, jer se radi o čistom sukobu interesa i nanošenju štete gubitku financija ovoga grada. Oporba jednoglasno smatra kako bi Paleka trebao napustiti svoju poziciju, no Dukić se s tim ne slaže. Da je to što je doveo tako veliku svjetsku zvijezdu u Zadar. Da li smijeniti onda i one ljude koji su razmišljali kad su napravili pozdrav suncu i Orgulj? Utukli ste toliki novac, kolike godine ste govorili, i onda postane sve to jednog dana normalno i svi se ovako dičimo time. Zato što je možda turistička sezona dobra. Dukić je naglasio kako je taj dan Rita Ora u grad dovela 2000 ljudi, a što je u konačnici rezultiralo i sa 22% više dolazaka te 6% više noćenja gostiju. Bedemi su zatvoreni. Izgubilo se 117 parkirnih mjesta. Upravo je to pitanje postavljeno na aktualnom satu. Ima li grad Zadar alternativu? Zatvaranje bedema zadarskih pobuna stvorilo je pomutnju u gradu. Onemogućen je promet preko muraja, a ono što je još teže palo građanima je gubitak parkirnih mjesta s kojima je grad onako u deficitu. Iako je revitalizacija bedema hvali vrijedan projekt, grad bi trebao imati rješenje za promet u mirovanju. S obzirom da smo zatvaranjem muraja izgubili 120 parkirnih mjesta, moje pitanje je imamo li alternativni plan kako ta parkirna mjesta na poluotoku nadoknaditi? Hvala. Gradonačelnik Branko Dukić još je jednom naglasio kako će grad riješiti i to pitanje. Moramo reći, znači, da u sklopu Zadar baštini uređujemo, znači, naše bedeme koje će praktički postati neka nova vrijednost u samom gradu. Svjesni smo toga da moramo napraviti. Također ono što smo svjesni da ćemo izgubiti određeni broj parkirališnih mjesta. Ono gdje mi intenzivno radimo, neću govoriti ovo samo malo dijelom lokalnoga, intenzivno radimo na prostoru, znači, naših ravnica, a to je, znači, prostor koji je određen sa uvjetom za cijelo zemljište vrata grada Zadra. Želimo taj projekt započeti i vjerujem da ćemo uskoro, a to ako kažem uskoro, da je pred Vladom, da to zemljište zajedno sa državom i gradom Zadrom stavimo pod jedno i da polako onda krenemo dalje u izradu tog projekta. Istaknuo je kako bi do sezone trebao biti uređen parking na ravnicama, te kako je intencija grada da se u suradnji sa mjesnim odborima riješi problem parkinga i po gradskim kvartovima. Zadarska županija vodeći je partner projekta HERKULTUR, koji je nastavak projekta HERA. U Kneževoj palači održana je završna konferencija na kojoj su predstavljeni rezultati projekta. HERKULTUR projekt je nastavak projekta HERA, upravljanje održivim turizmom zasnovanim na zajedničkom kulturnom nasljeđu Jadrana. Danas je u Kneževoj palači održana završna konferencija EU projekta u sklopu kojeg je Zadarska županija financirala uređenje vrata Svetokrševana, prolaza Cara Augusta, Malog Arsenala te snimanje plašta zadarskih bedema. Znači, radi se o projektu HERKULTUR. On je nastavak starog projekta HERA u kojem smo razvijali kulturno-turističke rute i posjetiteljske centre i udrugu koja bi brinula o održivosti njihovoj u jednom smislu papirnatom, da ti certifikati i dalje su važeći. A u ovom projektu HERKULTUR smo se, dakle, pobrinuli da se udruga ojača koja brine o tim certifikatima i da se postojeće kulturne rute i centri poboljšavaju ili u infrastrukturnom ili u promotivnom smislu. Osim toga smo također razvili i međunarodnu
kulturno-turističku rutu sa rimskim nasljeđem. Ona je tek razvijena, tako da ćemo kroz sljedeće projekte razvijeti njene promotivne aktivnosti. Bitno je reći da je projekt trajao znači, godinu i 9 mjeseci, financiran iz programa Hrvatska Italija. Ukupna vrijednost je nešto preko 1.100.000 eura i imamo 7 partnera iz Hrvatske i Italije ukupno. Zadarska županija je vodeći partner. Sutra je u Kneževoj palači predviđen infodan. Također bit će organizirana korisna radionica za učenike 7. i 8. razreda. Sutra je na raspored takozvani infodan. On se razlikuje od ove konferencije najviše u aspektu publike. Znači, i ima jedan dio koji je baš napravljen za djecu. Znači, radi se o kvizu. Jedna kviz igra sa tematikom kulturnih spomenika iz naše županije. I nadamo se da će djeci to biti vrlo zabavno rješavati. Znači, pokušavamo taj značaj kulturnih spomenika u funkciji kako opće kulture, tako i turizma, odnosno gospodarstva, približiti mladima. Kroz projekt Her Kultur izradit će se planski dokumenti udruge Hera te operativni planovi za lokalne promotivne kampanje, turističke rute na ruti Liburnskog, Rimskog i Hrvatskog nasljeđa i centar. U službeni posjet akrobatskoj grupi Hrvatskog ratnog zrakoplovstva Krila Oluje prvi puta došla je francuska akrobatska grupa sa 10 aviona Alpha Jet. Hrvatska i francuska akrobatska grupa izveli su zajednički prelet iznad Zadarskog kanala. Akrobatska grupa francuskog ratnog zrakoplovstva Patrouille de France po prvi puta posjetila je Zadar. Dvodnevni prijateljski susret dviju akrobatskih grupa započeo je danas zajedničkim preletom iznad Zadarskog kanala s ukupno 16 aviona. Formaciju je predvodio vođa Krila Oluje, satnik Darko Belančić, a pozdravni prelet u Zadru pratio je veleposlanik Francuske Republike u Hrvatskoj Gael Vessier. Nakon slijetanja u bazu u Zemuniku slijedile su pripreme za trenažne letove. Krila Oluje do sad su jednom nastupila u Francuskoj na zrakoplovnom mitingu. Akrobatska grupa iz Francuske leti u sastavu od 8 aviona i jedina su akrobatska grupa na svijetu koja je imala pilotkinju na poziciji vođe grupe. Šesta međunarodna konferencija o znanstvenom izdavaštvu PubMed 2019. otvorena je na Sveučilištu u Zadru. Konferencija je okupila eminentne stručnjake u polju znanstvene komunikacije iz zemlje i iz inozemstva. Otvorena je danas na Zadarskom sveučilištu šesta po redu konferencija o znanstvenom izdavaštvu u kontekstu otvorene znanosti PubMed 2019. Duga tradicija znanstvenog izdavaštva u Hrvatskoj, zajedno s ranim prihvaćanjem otvorenog pristupa znanstvenim publikacijama, kao rezultat ima vrlo visoku poziciju Hrvatske na Open Access monitoru Europske unije u usporedbi s drugim zemljama. Hrvatska je uvijek specifična zemlja i uvijek se razlikuje od drugih, ali ono što je karakteristično za Hrvatsku to je da smo mi otvorenost počeli podržavati i ostvarivati kroz različite servise 90. godina, kad još to nije bilo zapravo niti počelo se pričati u Europi o potrebi za otvaranje. Nekako smo vrlo rano osvijestili da mala znanstvena zajednica, kao što je Hrvatska znanstvena zajednica, mora poraditi na svojoj vidljivosti, svojoj prepoznatljivosti, napraviti neku podlogu za postizanje većeg utjecaja unutar globalne znanstvene zajednice. I zapravo smo samo tijekom godina, znači 90-ih, započeli, nastavili razvijati usluge zapravo koje su sve mahom poticale otvorenost i moram reći da smo tu uvijek imali snažnu podršku našeg ministarstva, prije Ministarstva znanosti i tehnologije, danas Ministarstva znanosti i obrazovanja. Eto, Sveučilište u Zadru je po 6. puta organizator PubMed konferencije koja uvijek otvara ovako aktualna pitanja. Ovo je posebice aktualno. Znači, pitanje otvorene znanosti. Znanosti koja ide prema izvrsnosti i koja služi onima kojima treba služiti i dostupna je svima kojima treba biti dostupna. Dakle, sveučilište tu čini pomake tijekom niza godina, ali ono što nas svakako sada zanima kada smo i u mreži europskih sveučilišta, EU Connexus i kada se sve više otvaramo upravo ovom našem europskom prostoru, zanima nas na koji način ćemo
što bolje slijediti ne samo ideje, nego i implementirati načela otvorene znanosti, otvorenih podataka i otvorenog pristupa koji je dijelom već riješen. Naravno, to će zahtijevati i neke infrastrukturna ulaganja, ali i jednu novu, rekli bismo novu znanstvenu kulturu. Dakle, moramo biti svjesni da ono što činimo u znanosti i ono što ostvarujemo mora biti dostupno drugima, mora biti vidljivo, mora biti stavljeno na prosudbu jer je to uvjet i kvalitete i napretka. PubMed okuplja eminentne stručnjake u polju znanstvene komunikacije iz zemlje i inozemstva. Drago nam je da nam i inače dolaze, a ove godine bih rekla još više, ljudi koji zapravo u Europskoj uniji i na europskoj razini vode inicijative ili projekte ili značajne asocijacije koje je osnovala Europska komisija radi promoviranja i implementiranja otvorene znanosti i upravo ti ljudi su sada ovdje i pozvani, glavni pozvani govornici, tako da naši, ne samo sa sveučilišta, nego i drugi sudionici, jer na konferenciji su sudionici iz cijele Hrvatske i iz inozemstva, dakle imaju priliku čuti ono što je najnovije u tom području od osoba koje su apsolutno najrelevantnije da o tome govore. Brojna izlaganja hrvatskih i stranih autora bavit će se različitim aspektima otvorenosti znanstvenih istraživanja i znanstvene publicistike, uključujući otvorene obrazovne materijale, otvoren recenzijski postupak, ulogu institucijskih repozitorija u promicanju akademskih ustanova i sl. Sinoć je u znanstvenoj knjižnici otvoren 10. sabor glagoljaša Slovo Rogovsko. Koji je značaj ovog sabora i same glagoljice, pogledajte u prilogu. Otvaranje 10. sabora glagoljaša, Slovo Rogovsko, obilježeno je izložbom posvećenom Don Pavlu Keri, koji je ostavio veliki trag u ovom saboru. 10. jubilarna godišnjica velika je stvar, no teško je sažeti cijelo jedno desetljeće u tek par rečenica. Puno događaja, puno radionica, predavanja, tako da ovih 10 godina evo, sa sabora glagoljaša, puno truda, rada, ali i puno uspjeha i puno sudionika na saborima glagoljaša. Glagoljica je u svoj ponovni procvat ušla na mala vrata. Danas, 10 godina poslije, ima već zavidan broj onih koji se za nju zanimaju i koji je proučavaju. Pa danas sve više i više. 2008. kad smo krenuli imali smo negdje 20 učenika. Danas sve ukupno računamo da imamo oko 300 učenika u Zadarskoj županiji koji aktivno, znači tokom cijele školske godine, rade na glagoljaštvu. A u ovih 11 godina koliko imamo projekt, nekako smo došli do 800 učenika iz Zadarske županije koji su prošli tečaj glagoljice, plus negdje 300 do 400 učenika iz cijele Hrvatske zapravo. Tijekom godine organizirane su razne radionice koje su svojim programom prilagođene uzrastu. Za najmlađe tu su igre, a kako polaznici rastu, pred njih se stavljaju sve veći izazovi vezani za ovo pismo. U sad već 11. godini pred glagoljašima i onima koji će to tek postati, mnoga su događanja. A očekuje nas jako puno toga. Nakon sabora ide promocija časopisa Slovo Rogovsko, zatim imamo promociju izdanja Svećenici glagoljaši, a poslije toga imamo pripreme za dane hrvatskog jezika, pa Međunarodni dan glagoljice i dan materinskog jezika i potom slijede pripreme za stazu glagoljaša i u petom mjesecu smo na stazi glagoljaša. Cilj sabora glagoljaša jest okupiti sve one koji se bave glagoljicom, od znanstvenika i umjetnika. Bit je podijeliti među sobom svoja iskustva i planirati neke buduće aktivnosti. Otvoreno je 6. izdanje Zadar basketball turnamenta u dvorani Krešimira Ćosića. Na otvaranju 6. izdanja Zadar basketball turnamenta Zadrani su pobijedili ruski Himki. Domaća momčad slavila je 90:82. Turnir se nastavlja, organizatori su zadovoljni. Uz košarkaške utakmice turnir prati i bogat sadržaj. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu predstaviti 6. izdanje Zadar basketball turnamenta. Kako je ova godina bila prepuna izazova, prepuna razno raznih previranja na europskoj košarkaškoj sceni, ja sam presretna što turnir ide dalje i što smo uopće uspjeli okupiti sve ove euroligaške ekipe na turnir.
posebno želim najaviti Kids Day koji će se dogoditi 21. rujna na Zadarskom forumu iz razloga što ga ove godine prvi puta radimo u suradnji sa udrugom Dani Krešimir Ćosić, sa gospođom Anom Ćosić. Pripremili smo svašta lijepo i ovim putem pozivam svu djecu iz grada Zadra pa i šire da dođu da se podruže sa ovim velikim košarkaškim imenima i da uživaju u svemu što smo im pripremili. Jako lijepo što se možemo vezati uz ovako jedan pohvalan turnir koji dovodi stvarno zvijezde iz cijele Europe i koji znači jako puno za Zadar. Ulaznice za Zadar basketbol turnament mogu se nabaviti na blagajni Športskog centra Višnjik. Kako je i najavljeno, danas je bilo nešto svježije. Kako nas vrijeme očekuje sutra, pogledajte u vremenskoj prognozi. Vrijeme danas promjenjivo. Mjestimice uz kišu ili pljuskove s grmljavinom. Puhala je umjerena i jaka bura, podno Velebita s olujnim udarima. Najniža jutarnja temperatura zraka između 13 i 17, a najviša dnevna od 20 do 24 stupnja Celzijusa. Vrijeme sutra pretežno sunčano, ali razmjerno svježe. Puhat će umjerena i jaka bura, mjestimice s olujnim udarima, osobito podno Velebita, a poslije podne ponegdje sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura od 12 do 16, a najviša dnevna većinom između 19 i 24 stupnja Celzijusa. Pratili ste vijesti dana. Hvala vam na pozornosti. Ostanite uz program Adriatic televizije.